dan ponosa, časti. Ovo što vidimo iza nas je 18,5 metara visok Ljiljan koji je sjećanje na slavna vremena Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali rekao bih više spomenik budućnosti. Ovdje je uloženo puno truda, puno napora. Ja ovom prilikom želim prije svega odati priznanje udruženju 306 iz Hanbile, odnosno Biljanske doline cijele, a posebno neimarima koji znam u kakvim su uvjetima radili. Evo ni danas nije lijepo vrijeme. Mi spomenik još nije u potpunosti otvoren, ali za nas on je otvoren, on leži u našim srcima i mi ćemo ga nastaviti posjećivati, a kompletan projekat spomen parka će biti nešto što je na ponos ne samo građanima općine Travnik, nego svim građanima Bosne i Hercegovine.